Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na posljednji sat glazbene umjetnosti ove školske godine. Moje ime je Ivana Pušić i danas ću vas provesti kroz utvrđivanje gradiva koje ste naučili ove školske godine, kao i kroz prijedloge glazbenih aktivnosti kojima se možete baviti ovoga ljeta. Za današnji sat trebat će vam bilježnica i olovka, računalo, mobitel ili tablet s pristupom internetu, čitač QR kodova i slušalice prema potrebi. Jedna napomena prije početka sata, tijekom razmišljanja, odgovaranja na pitanja i prepisivanja, zaustavite video lekciju. Na samom početku sata poslušat ćemo dvije skladbe koje ste već slušali ove školske godine, a vaš je zadatak razmisliti kojemu glazbeno-stilskom razdoblju pripadaju te skladbe, tko su im skladatelji i prepoznajete li vrste skladbi. Thank you.
Prvo ćemo odgovoriti na sva tri pitanja za prvu skladbu. Sigurna sam da ste prepoznali da skladba pripada glazbeno-stilskom razdoblju romantizma. Skladao ju je Vincenzo Bellini i vrsta skladbe je opera. Naziv prve skladbe je Casta Diva, čista boginja, arija Norme iz opere Norma. Druga skladba pripada glazbeno-stilskom razdoblju impresionizma, a skladao ju je Claude Debussy. Vrsta skladbe je suita i naziv druge skladbe je Clair de Lune, mjesečina, treći stavak iz suite Bergamaske. A sada, nakon što ste se uz prethodne dvije skladbe prisjetili o kojim ste glazbeno-stilskim razdobljima učili ove školske godine, pokušajte se prisjetiti koje su to značajke tih glazbeno-stilskih razdoblja, koji su skladatelji djelovali u tim glazbeno-stilskim razdobljima i koje ste glazbene vrste upoznali. A vaš sljedeći zadatak je pronaći 16 pojmova. Svi pojmovi koje morate pronaći su vam vrlo poznati jer ste o njima učili tijekom ove školske godine, tako da sam sigurna da ćete vrlo brzo sve pronaći. Ovu križaljku možete otvoriti putem linka ili putem QR koda. Ja vam predlažem da ju preuzmete i da obrišete sva slova koja ne pripadaju ni jednom od ovih 16 pojmova. Sretno! Ja se nadam da ste uspjeli pronaći sve pojmove. Nakon što ste ih pronašli, vaša križaljka bi trebala izgledati ovako. A vaš sljedeći zadatak je uvrstiti pojmove u odgovarajuću skupinu. Skupine su glazbeno-stilska razdoblja, značajke, skladatelji i vrste. Ako ste križaljku preuzeli, ja vam predlažem da pojmove označite bojom skupine. Znači, crvena boja za glazbeno-stilska razdoblja, plava za značajke, žuta za skladatelje i zelena za vrste. I evo kako bi trebao izgledati konačan rezultat. Neka slova su u dva pojma, odnosno u dvije skupine, ali sigurna sam da vam to nije predstavljalo problem i da nam je svejedno jasno koji pojam pripada kojoj skupini, odnosno koje slovo pripada kojem pojmu. Kada bismo sve pojmove koje smo pronašli i koje smo označili bojom odgovarajuće skupine izvadili iz križaljke i svrstali u tablicu, to bi onda izgledalo ovako. Vaš je sljedeći zadatak objasniti značajke navedenih pojmova. Naprimjer, što je to solo pjesma? Što je glasovirska minijatura? Koje su posebnosti romantičarske simfonije u odnosu na simfoniju prethodnih razdoblja? Nakon toga ćete pogledati skupinu značajke. Pripadaju li sve značajke jednom stilskom razdoblju? Možete li navesti još značajki? Dakle, prisjetite se koje pojmove možete dodati navedenim skupinama. A sada slijedi još malo slušanja. Odaberite jednu skladbu koja vam se najviše svidjela tijekom ove školske godine i poslušajte ju. Nakon toga ćete u vašim bilježnicama opisati. Zašto je vama važno ono što čujete? Usporedite ju. Čemu sliči? Od čega se razlikuje? Povežite ju. Na što vas podsjeća? Raščlanite ju i analizirajte. Koje ste glazbeno izražene sastavnice uočili? I primijenite ju. Kakvu korist ima ta skladba za vas i za druge oko vas? Nakon toga ćete vaše odgovore podijeliti s razredom. A sada slijede prijedlozi glazbenih aktivnosti kojima se možete baviti tijekom ovoga ljeta. Naučite svirati glazbalo. Na internetu postoji mnoštvo video tutoriala koji će vam pomoći kako da svladate osnove sviranja glazbala. Priključite se pjevačkom zboru. Sigurna sam da u vašem mjestu postoje zborovi koji jedva čekaju da im se priključite. Priključite se bendu. Sigurna sam da netko od vaših prijatelja već svira neko glazbalo, pa zašto mu se ne biste priključili? Posjetite koncerte. Posjetite kazališne predstave dok još uvijek traju kazališne sezone. Posjetite festivale.
Istražite koje kulturne sadržaje nudi regija u kojoj živite, odnosno regija koju ćete posjetiti tijekom ljeta. Ja sam ovdje navela samo neke od kulturnih sadržaja koji se nude tijekom ljeta u našoj zemlji, a sigurna sam da su vam barem neki od ovih sadržaja poznati i da ste ih posjetili. Pročitajte o kojim sadržajima je riječ. Ako iz nekog razloga niste u mogućnosti posjetiti kulturni sadržaj u vašoj ili drugoj regiji, istražite postoji li mogućnost praćenja cijeloga ili barem dijela sadržaja virtualnim putem. Naravno, prijedloge glazbenih aktivnosti i kulturnih sadržaja razmijenite s razredom. Ja vas, dragi učenici, na kraju ovoga sata i ove školske godine sve lijepo pozdravljam, želim vam ugodno i opušteno ljeto i sretnu iduću školsku godinu. Doviđenja!